vodi me, nek se mi. Hvala Isus i Marija, ja sam Petar iz Božje pobjede, dobrodošli u tutorial za pjesmu Dođi. Radi se o autorskoj pjesmi sa našeg zadnjeg albuma, autorica je Romana Bilaver. Pjesma po svom sadržaju je svojevrstan zaziv Duhu Svetom, mi je koristimo u uvodnom slavljenju ili u slavljenju kad imamo molitvu za zaziv Duha Svetoga. Pjesma je u H-duru, ja ću je svirat kao da je u A-duru, s tim da je kapodaster na drugom polju. Ima nekoliko akorada, vrlo je jednostavno zapravo, tako da mislim da ćete se dobro snaći. Možemo krenuti. Znači, pjesma je u H-duru, sviram kao da je A-dur, A2 prvi. Nakon toga imamo E-dur, možete ga svirati klasično. Ja ga volim svirati u ovoj pjesmi na ovakav način, znači poslije ovog A-dura, on se samo spustiti ovako, u basu zadržavamo A, odnosno sa kapodasterom, to je ton H. Nakon toga imamo H-mol, sedmica prirodnog mola, imamo D-dur, otvorena sa dvojkom, imamo Fis-mol, sedmicu, isto tako prirodnog mola. Ovaj prst tu često stavim na šestu žicu, zato da mutiram ako eventualno dođe, ako zakačim sa trzavcem. Lagano ćemo krenuti kroz cijelu pjesmu. Dođi, dođi, duše ljubavi, prihvaćam te, ljubi me, nek se milost izlije. Dođi, duše svetosti, prihvaćam te, vodi me, nek se milost izlije, nek se mudrost izlije, nek se jakost izlije, nek se ljubav izlije. Idemo na bridge. Oče moj, o tebe obećanje vječno je. Oče moj, o tebe obećanje ovdje je. Oče moj, o tebe obećanje vječno je. Oče moj, o tebe obećanje ovdje je. Hvala ti, hvala ti. Nakon toga ide druga kitica, kao što je bila i prva, samo malo intenzivnije. Sviramo i to u biti to u glavnini. Još neke možda fore ako želite svirat H-mol na neki drugi način, recimo tu ga odsvirati. Duše. A kroz cis, recimo to je zanimljivo na tom prijelazu da ga odsvirate i u glavnini možete istraživati, a na kraju krajeva možete staviti kapodaster još 2 polja više pa ga svirati u G-duru ako vam je tako lakše. Evo, to su nekakve onako smjernice. Hvala lijepa na vašoj pozornosti i vidimo se u drugom tutorialu. Božji blagoslov. Dođi,
dođi. Duše ljubavi, prihvaćam te, ljubi